Vijećnici Gradskog vijeća Tuzla jednoglasno su danas usvojili prijedlog statuta grada. Do danas je grad funkcionisao na osnovu statutarne odluke o organizaciji grada budući da se, kako je istakao gradonačelnik Imamović, dugo čekalo da se u vijeću postigne konsenzus, odnosno dvotrećinska većina za donošenje novog statuta. Jedino što je novina u novom statutu, nešto što nikada nije bilo niti u jednom statutu, ni prije rata, ni poslije rata i tako dalje, a to su direktni izbori za organe u mjesnim zajednicama. I drugo, u dosadašnjem statutu je bilo da predsjedavajući ima jednog zamjenika, a sada će imati više zamjenika, gdje možemo izbalansirati da među vijećnicima i polnu i nacionalnu strukturu adekvatno. To su dvije najkrupnije promjene. Ovo ostalo je normalna regulativa koja je bila sadržana i u ranijim statutima. Iz Komisije za statutarna pitanja i propise naglasilo su da ono što slijedi u narednom periodu jeste obaveza gradskog vijeća da donese svoju odluku o provedbi izbora u savjetima mjesnih zajednica. Sad će građani svi imati pravo u svojoj mjesnoj zajednici da ostvaruju i aktivno i pasivno biračko pravo, odnosno da biraju i da budu birani. Mjesne zajednice će u roku od 6 mjeseci od dana stupanja na snagu ovog statuta imati obavezu da donesu svoje statute i usklade sa postojećim statutom. Iz kluba SBB-a istakli su da je danas usvojen najznačajniji dokument za grad Tuzla, dodajući da su kao klub još od 2013. godine insistirali na njegovom usvajanju. Naši povjerenici u savjetima mjesnih zajednica zaista su bili najaktivniji i dali su brojne sugestije i primjedbe šta mijenjati. Gotovo sve što smo tražili je ispoštovano i ovo je zaista velika pobjeda za naš grad. Ponosni smo što je donesena jednoglasna odluka čime smo pokazali jedinstvo svih i očekujemo puno bolji rad. Odluku o usvajanju novog statuta podržali su danas i vijećnici opozicije u Gradskom vijeću Tuzla. Do sada smo imali statutarnu odluku koja se referisala na statut opštine. Sada smo postali, odnosno ostali smo kao takvi grad, ali imamo statut grada koji prije svega je bitan zbog dvije stvari. Pravni subjektivitet mjesne zajednice, nešto što nismo ranije implementirali, i još važnije izbori, dakle direktni izbori u mjesnim zajednicama. Vijećnici su danas između ostalog razmatrali odluku o izmjenama i dopunama poslovnika Gradskog vijeća Tuzla.